Jesmo? Pa naravno da nije gotovo, to je samo prvo poluvrijeme. U srijedu, tu drugo poluvrijeme, utakmicu trebamo ući kao da je 0-0. Znamo šta nam sve ta utakmica donosi i idemo na pobjedu. Pa sigurno, sigurno da na video to izgleda skroz drugačije nego što smo očekivali. Znali smo njihove jače strane, mislim da smo imali malih propusta, ali sad to trebamo u srijedu popraviti, riješiti i ja ne znam, nadam se plasmanu na svjetsko prvenstvo.